Kad su se približili dani njegova odlaska u nebo, Isus je odlučio poći u Jerusalem. Ispred sebe je poslao glasnike. Oni su ušli u samarijsko selo kako bi obavili šta je potrebno. No nisu ga primili, jer je bio na putu u Jeruzalem. Učenici Jakov i Ivan rekoše: Gospode, hoćeš da kažemo da siđe vatra s neba i uništi ih? A on se okrenuo i zaprijetio im. Onda je Isus sa učenicima otišao u drugo selo. I dok su išli, putem mu je neko rekao: Slijedit ću te gdje god budeš išao. Isus mu reče: Lisice imaju jazbine, ptice nebeske gnjezda, a sin čovječji nema gdje bi naslonio glavu. Drugome je rekao: Slijedi me. On mu je odgovorio: Gospode, dopusti mi da prije odem pokopati svoga oca. Isus mu reče: Pusti mrtve da pokapaju svoje mrtve, a ti idi i objavljuj Božje kraljevstvo. Treći mu je rekao: Gospode, slijedit ću te, no prije mi dopusti da odem i oprostim se sa svojom porodicom. Isus mu reče: Niko ko započne orati pa gleda iza sebe, nije prikladan za Božje kraljevstvo.